Na početku današnje emisije vodimo vas, poštovani gledatelji, u Bosansku Posavinu. Derventa je tijekom stoljeća bila jedan od najvažnijih gradova sjeverne Bosne. Regionalno središte pošte, željeznice, prosvjete i kulture. Sve do posljednjeg rata u Bosni i Hercegovini bila je mjesto sloge i ugodnog življenja. No nakon srpskog osvajanja iz grada su protjerani Hrvati i Bošnjaci, pa je danas gotovo jednonacionalna sredina. Ipak, sve više protjeranih koji se žele vratiti. Silvio Stilinović. U Derventi i okolnim selima nekada je živjelo više od 10.000 Hrvata. Živjelo se u slozi, industrija se uspješno razvijala. Derventa je bila i uporište kulture u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Nekada multietnički grad, danas to više nije, jer je gotovo potpuno naseljen samo Srbima. Ostali su protjerani tijekom rata, najviše Hrvati. Etnička slika posve je promijenjena, što potvrđuje ovdašnji župnik i sam iz posavskih krajeva. Velečasni Maršić govori da su podaci poražavajući. Hrvati katolici broje se u promilima. Prije rata ovdje u župi, samoj župi Derventa, živjelo je negdje oko 8.800 vjernika u 2.300 obitelji. Sada, evo 20 godina nakon rata, nažalost povratka ne samo da nema, nego i ono što je bilo, sve manje ljudi. Recimo, ja kad sam došao za župnika 2005. bilo je negdje oko 360 vjernika, a danas imamo negdje oko 224 osobe koje žive trenutno na području župe. Posljednjih godina ipak ima i pozitivnih primjera povratka, poput obitelji Sirovina. Došli su 2010. i zatekli ruševine. Zasukali su rukave i većinom vlastitim novcem obnovili imanje. U prigradskom naselju Begulci danas se bave pčelarstvom, stočarstvom i poljoprivredom. Nije im bilo lako, kažu. Apelujemo, tražimo, dođu nam kući, kažu nismo socijalno ugroženi. Budu projekti za samoodrživi povratak, nemamo mirovine, nemamo primanja. Kad dođu, kažu niste socijalno ugroženi. Pa eto, onda se borimo, radimo po 2 smjene. Prvo sam se ja vratio i bilo je još, poslije su dolazile, sad se pomalo još vraća, ali nije baš, ne vraća se ono koliko nas je bilo. Samo kilometar dalje svoje imanje obnovili su povratnici iz Njemačke, obitelj Čabraja. Imanje i zgrade obnavljaju zbog 6 unučadi i djece. Jer, kaže Juro, nema blagdana ni praznika ili godišnjeg odmora, a da svi ne dođu u Derventu. Ali stalnih povratnika i dalje je malo. Slabo. Nema, ovdje imaju Begulci, jedan komšija, Rašići drugi, Kalačka, to smo mi u Rašićima. Kalačka treći. 3 čovjeka u 3 sela, možete kazati. Nema. Ljudi se boje da nemaju što raditi, ali vi se, evo vidim, niste bojali. Vi ste odlučili pa idemo. Ima posla, nema govora. Samo oni koji ima obitelj, on se ne može vratiti. Koji ima djecu, a penzioneri ovako, on se mogu, jel? Unučadi vole dođu nama 3-4 puta godišnje, pa 3 dana i mi smo prije dolazili kad smo radili tako i gradilo, ovo je bilo sagrađeno, ali je sve otišlo, srušeno, izgorilo, nema ništa i to smo. A prije je bilo ovako sve i mi smo sad opet ponovo, djeca hoće i sin da to uradimo i eto. Župnik Filip Maršić ne ustručava se kritizirati vlasti, posebno odgovorne za povratak. Čini mi se da bi se moglo puno više učiniti u pitanju obnove i povratka. Jer evo recimo imamo preko 3.000 zahtjeva za obnovom kuća i onda govore, kaže, Hrvati Posavine ne vole Posavinu. Nije istina. Pa daj, omogućite nam da se ljudi koji bi željeli vrate. Znači i taj podatak da ima preko 3.000 zahtjeva samo na općini Derventa za obnovom govori puno. Derventa je simbol okrutnog rata u Bosni i Hercegovini, etničkog čišćenja i zatiranja istine o ljudima, životu i vjeri. Ali i dokaz kako nisu samo nedostatak posla i novca zapreke povratku u Bosansku Posavinu. Jer mnogi Dervenčani nisu daleko otišli, tek preko Save u Slavonski Brod. Gotovo svakodnevno dolaze vidjeti svoje razrušene domove i čekaju. Čekaju hoće li se ikada otvoriti mogućnosti dostojnog življenja ondje gdje su živjeli i njihovi preci, u Bosni i Hercegovini.